Trener, čestitke na pobjedi, nova tri boda su tu. Jako je bila važna ova pobjeda i prije svega jako važno da smo vidjeli još jednu utakmicu dobro igru Dinama. Neki vaš komentar? Pa je, prenijeli smo posebno ovih prvih pola sata onu energiju koju smo imali u Londonu. Ušli smo u utakmicu jako dobro, zabili ta tri gola. U konačnici uspjeli smo malo i raspodijeliti minutažu, tako da generalno kad podvučem crtu zadovoljan sam sa utakmicom. Naravno da ima stvari koje trebaju i moraju biti bolje, ali najbitnije su nam bila ova tri boda. Nema vremena za odmor, okrećemo se iduće utakmice protiv Istre. Tu su dva gostovanja, Istra i Hrvatski dragovoljac. U planu su ostvariti još dvije pobjede, tako ste i sami najavili. Neko očekivanje sad od idućeg susreta na polazačka? Pa sigurno da nas očekuje zahtjevna utakmica. Već u srijedu igramo, nemamo previše vremena. Trebamo se opet dobro odmoriti i izvući iz igrača onaj maksimum. Pokazali su da je u stočionici dovoljno i kvalitete i ono što je jako bitno karaktera, tako da vjerujem da ćemo i u Istri biti na onoj pravoj razini. Kako je stanje u momčadi nakon današnjeg susreta? Jeste imali vremena? Da, pa evo to ćemo vidjeti na sutrašnjem treningu. Kažem, sad se trebaju prvo svi dobro odmoriti i od sutra nastavljamo dalje. Ovako jedna utakmica, nova pobjeda, jako bila važna i u psihološkom smislu za igrače i cijelu momčad, isto kao na utakmica u Londonu. Koliko će možda ovo biti još jedan dodatak samopouzdanja igrača ući još ove dvije utakmice? Pa sigurno da hoće. Svi igrači Dinama, svi mi dišemo za pobjede i to je ono što je unutar nas. Znači, u svaku utakmicu moramo ući sa jasnim motivom da se utakmica dobije. Nekad to izgleda možda malo lošije, malo bolje, ali energija mora biti neupitna i bacanje glavu mora biti neupitno, tako da ok, zadovoljan sam i vjerujem da će tako biti i u svijetu. Zadnja domaća utakmica Dinamo na Maksimiru u prvom dijelu sezone, bilo je oko 2000 navijača, bilo je puno djece i podrška Srbije na cijelu utakmicu. Ja, evo, to je zadnja utakmica, ali tako što igramo doma, zahvaljujem se svim našim navijačima, svima koji su dolazili na utakmice, vjerujem da ćemo i ove zadnje dvije utakmice opravdati njihova očekivanja i vratiti se na ono mjesto koje svi zajedno očekujemo. Hvala, trenere, sedmo. Hvala vama.